Kako je lijepo probuditi se ujutro i naći pored kreveta dar. Upravo to dogodilo se jednoga dana Ivanu. Upravo na ovakav način ova desetogodišnjakinja provodi svoje slobodno vrijeme. Može se pohvaliti kako je do sada pročitala preko 100 knjiga. Stalni je gost gradske knjižnice u Livnu, a ljubav prema čitanju počela je sa 4 godine. Sve mi u glavi bude slika kako se to događa jer nam to bude lijepo i prekrasno sve bude. Gora sam u stvarnosti. I samo mi sve nešto u glavi priča što se događa. Mada sam ja u toj knjizi. I onda mi je ta knjiga skroz bila zabavna i čak kad je pisalo da knjigu nastavim čitati sutra, ja nisam htjela odmah sutra čitati, nego sam odmah nastavila čitati dalje. Projekt informatizacije knjižnica, u kojem je od početka godine i gradska knjižnica u Livnu, Lauri će uvelike olakšati pregled knjižne građe, koja se nalazi u knjižnici, ali i ostalim knjižnicama uvezanim u Zaki. I mi smo jedna od rijetkih knjižnica u Bosni i Hercegovini koja ima web katalog. To je najnoviji proizvod u Hrvatskoj, to samo imaju knjižnice grada Zagreba. Mi smo inače u sustavu programa Zaki u kojem je knjižnica grada Zagreba. Svaki naš član ima svoj vlastiti PIN koji dobiva u kombinaciji sa svojom članskom iskaznicom. On može svaki moment ući vidjeti do kada mu je knjiga posuđena, kad je treba vratiti. Sve vezano za njegovu posudbu u našoj knjižnici. U online knjižnicu zakoračio je i umirovljenik Slavko. Zatekli smo ga kako strpljivo usvaja informacije vezane uz direktan online pristup i korištenje podataka iz bilo koje knjižnice uključene u ovaj sustav. U prošloj godini, kaže, pročitao je čak 78 knjiga. Teško je pamtiti te puste naslove, teško je pamtiti 3 naslova mojim godinama, pa onda se to... I to je dobro što je uveden kompjuter kada donese knjigu da je uzmem za čitanje, onda mi kaže ovo ste čitali u 3. mjesecu. To, tako da je dobro i zato je dobro ovo što ima svoju stranicu i što je to urađeno tako kako je. Neko voli sam pretraživati, jeli, pa iz vlastite ruke što se kaže, upoznava se sa knjižnicom. Ali sad i ovaj program isto tako nudi jednu kratku analizu same knjige. Znači, otvori se program, nađe se knjiga, jer ona se analizira jednom kratkom, to je funkcija koju taj program nudi. Recimo, informacija, ključne riječi i onda o samoj knjizi, o autoru i tako. Broj čitatelja niti se smanjuje bitno, niti se povećava. Tako da se zapravo ne može govoriti o trendovima niti znatnijega smanjivanja upisa članova, niti znatnijeg povećanja. Ulaskom u sustav Zaki, knjižnica u Livnu na određeni način postala je dio EU knjižnica, pojašnjava Hrga, dobila je novi evropski integritet. Čitateljima se u skorijoj budućnosti otvaraju nove mogućnosti, online čitanje i posudba, pa će tako i Slavkove čitateljske želje biti ispunjene. Volio bih čitati sadašnje pisce koji sad izdaju, koji govore o ovim vremenima u posljednjih 20-30 godina, jer jedino tako možemo doći do nekakve istine. Ljudi koji čitaju znaju bolje slušati, kažu stručnjaci. Pomaže i pri povećanju samopouzdanja i kreativnosti. Stoga bilo online ili s koricama u rukama, čitanje vas može potaknuti na puno lijepih stvari, koje se možda nikada ne biste usudili napraviti.